Dobar dan svima. Evo, povodom katoličkog blagdana svih svetih smo ovdje u ime Domovinskog pokreta danas na Mirogoju kako bi odali počast svim ljudima koji su svoje živote položili za Hrvatsku. Kao sastavni dio svakog naroda je jedan nepismeni ugovor između živih i mrtvih. I danas duh zahvalnosti nas vodi ovdje da zahvalimo i svima koji su obilježili našu povijest. Ističemo danas ono što je dobro. Dakle, mnogi su se žrtvovali za hrvatsku slobodu, za san o hrvatskoj slobodi, o samostalnoj državi. Danas ih imamo i u tom duhu smo ovdje. Evo, tako da smo položili prvo ovdje kod zida Boli i nastavit ćemo na više mjesta sve do groba prvog predsjednika Franje Tuđmana. Evo, malo pre predsjednik Milanović kaže da bi svakoga ko priča o policijskom satu strpa u maricu. Jel se vi slažete s njim? Je li za vas isto lockdown ili neko zatvaranje jednako loša opcija? Evo, rekao sam više puta da s obzirom na ovu situaciju i stanje u hrvatskoj ekonomiji, mislim da drugi lockdown ne smije doći u opciju. Nisam uvjeren da takve mjere, stroge mjere, donose rezultate, imaju učinak. Vidjeli smo da u proljeće već se to napravilo i nismo se riješili korone. Tako da, iako je premijer najavio da je pobjeđena viroza, očito nije i morat ćemo se naučiti s time nositi i živjeti. Međutim, postoji i sve više dokaza zapravo da smrtnost ove bolesti je izuzetno niska. Tako da je veliko pitanje, ljudi umiru od druge bolesti, od drugih bolesti svaki dan. Veliko je pitanje da li bi takva mjera izazvala više štete nego dobro. Tako da i dalje se zalažemo protiv takvih mjera, jer vidimo da mnogi jednostavno su u takvoj situaciji da možda neće se oporaviti od ugostitelja nadalje. Tako da apeliramo na razboritost. Stvorena je zadnjih mjeseci jedna psihoza u Hrvatskoj, ljudi su u strahu, svaki dan slušamo iste vijesti i mislim da je to jako važno staviti u širem kontekstu. Život mora i dalje se razvijati i rekao bih da moramo biti svjesni što znači lockdown. Dakle, kad bi se to napravilo, dovelo bi do još teže situacije i mnogi bi ostali siromašni. Mnogi napuštaju već sada Hrvatsku, ima na sve manje i taj lockdown po meni bi izazvalo vrlo negativne posljedice. Jesu li ove mjere koje vlada provodi dovoljne? Ili su dovoljne? Evo, mene najviše brine stanje, pa i ono kaotično stanje u zdravstvenom sustavu. Dakle, ponovit ću, hrvatski građani izdvajaju 27 milijardi kuna za financiranje zdravstva. Očito nije besplatno, besplatna zdravstvena skrb to košta i veliko je pitanje na koji način se upravlja s tim sredstvima. Znači, pored 27 milijardi, premijer traži donacije od građana da bi sustav ne bi se urušio. Tako da to upućuje da nešto ozbiljno ne funkcionira. Država ima monopol nad velikim dijelom i zdravstva, i školstva, i mirovinskog sustava, i to su područja gdje nisu provedene reforme u zadnje vrijeme. Jučer sam izjavio povodom novog proračuna da sve te godine nečinjenja sad dolaze na naplatu. No, evo, premijer, spomenuli ste malo prije proglašenje pobjede nad COVID-om, on se izvlači da je zapravo mislio ili rekao ili htio reći da smo pobijedili u prvom poluvremenu. Je to bilo samo prvo poluvrijeme? Ne znam što je točno mislio. Znamo da su izbori organizirani na brzinu u ljeto, u sedmom mjesecu, sa argumentacijom da je sve pod kontrolom. Stalno nam se govori da je sve pod kontrolom i da je Hrvatska stabilna i sigurna. Međutim, ovo što vidimo svakodnevno više se ne može sakriti. Znači, to budi jednu opravdanu zabrinutost kod naših ljudi. Mene čudi da HDZ i dalje iznosi javno ideje poput
takve da država treba osnovati vlastitu veledrogeriju. To su ideje iz prošlosti. Vidim da im nedostaje zapravo jedna vizija kako reformirati Hrvatsku i to sve košta. Dakle, ta njegova lažna stabilnost ima svoju cijenu i svi je plaćamo. To treba zapravo hitno staviti na dnevni red. Jučer je gospodin Marić spomenuo uz ostalo da su mirovine sigurne. Građani trebaju znati da veliki dio isplata mirovine je od PDV-a. Dakle, mirovinski sustav je već zapravo u kolapsu. Svake godine nedostaje preko 15 milijardi kuna za isplatu mirovina. Dakle, nešto trebamo poduzeti jer ovaj proračun, struktura kako funkcionira, nije se promijenilo već dugo niz godina i podsjetit ću da zadnji ozbiljan pokušaj da se smanji javna potrošnja, dakle rashodovna strana, je bila za vrijeme vlade Tihomira Oreškovića. Od onda, bez obzira da ima što manje ljudi u Hrvatskoj, rashodi rastu svake godine između 5 i 6 milijardi. Dakle, nema očito vlada drugog rješenja nego povećati potrošnju, a znamo da to sve dolazi na naplatu.